Nakon dvije godine pauze, Dalj planina u svim bojama proljeća. Sajam cvijeća i seoskog turizma okupio je brojne izlagače s područja općine Erdut, ali i drugih dijelova županije s posebnim naglaskom na cvijeće i proizvode od cvijeća. Zadovoljni smo naravno što ove dvije godine, koliko sad zbog korone nije bilo. Inače, proteklih godina smo stalno ovdje. Ovo je drugačiji tip prodaje nego na tržnici. Opuštenije, cijeli dan se prodaje. Kažem, onak, tu si u prirodi i sve to onak ima svoje čari. U ponudi imamo veliki izbor. Naravno, nismo baš mogli sve ponuditi ono što imamo u proizvodnji. Bavimo se već dugi niz godina proizvodnjom, uzgojem i prodajem cvijeća. Tako da, u principu, kažem, mi smo zadovoljni. Nadam se da će naši kupci biti zadovoljni kao i protekle godine. Otkad postoji ovaj festival, mi dolazimo ovdje. Tako da nam je jako drago da evo, nakon neke par godina pauze možemo opet biti ovdje. Mi smo jako zadovoljni. Znači, sve pohvala organizatorima i mogu reći da i datum, znači termin je idealno za cvijeće, jer sad ono sad svi sade imamo razne od jednogodišnje pa do trajnice, tako da mi smo jako zadovoljni. A zadovoljni su i brojni drugi mali OPG-ovci iz područja općine Erdut, ali i dalje. Sajam cvijeća prilika je da izlože svoje proizvode i ponovno namame kupce kako za vrijeme pandemije nisu mogli. Izlaze na ovakve sajmove već duže vrijeme i bili smo u planini s obzirom na ove mjere. 3 godine nismo nazočili ovakvim sajmovima, ali nam znači, mi se mali OPG-ovci se ovdje brendiramo i ovo je nama izuzetno lijepo da smo sa svojim ljudima, sa svojim mještanima, sa svojim građanima i u konačnici nam puno znači poradi brendiranja naših proizvoda. Nakon dugog razdoblja korona krize ponovno smo došli u priliku prikazati svoja vina, cijeli proizvodni program i u našoj lokalnoj zajednici. Pogotovo nam je drago što nas je turistička zajednica pozvala da sudjelujemo u ovom sajmu. Ljudi se, koliko vidimo, ponovno druže. Odaziv je dosta velik. I 14. sajam cvijeća i seoskog turizma privukao je brojne posjetitelje, uključujući bajkere koji ovih dana imaju svoje susrete u županiji. Već tradicionalni ljubitelji cvijeća, gastronomije, folklora i svega drugog što nudi krajnji istok Hrvatske došli su iz cijele županije, ali i šire. Super je i dobro pa se počelo to raditi. Jeste kupili nešto već danas? Ja nisam, evo gle, kupili smo cvijeća, imamo cvijeća. A još nismo gotovi, još malo moramo pogledati. Tražite nešto točno, posebno ili ovako gledate? Pa? Točno, samo cvijeće i koje onako malo visi cvijeće. Ja volim cvijeće i našla sam dosta, eto, sviđa mi se. Mislim da ću i na godinu, ako budem imala prilike doći. Lijepo je. Cvijeće kupujemo. Jako je lijepo. Mi smo iz udruge, evo, babuške, iz Belišća, Bistrinci. Eto, došli smo. Mi dolazimo svake godine, ali eto, pošto je korona bila, sad 2 godine nismo bile, da sad smo, hvala Bogu, došli. Lijepo je, šareno. Jako je lijepo, jako. Dođem kad god Bogu dođem. Jako interesantno. Lijepo je. Šta kupujete, nešto za sebe? Za neku... Pa ne znam, vidit ću, možda neke rasade kupiti. Paprike, paradajza. Bitno je prošetati, malo izaći. Sam naravno ima i pridjev sajma seoskog turizma, te mu je jedan od glavnih ciljeva stvaranje i promocija novih turističkih sadržaja u općini Erdut, koja ima ambicije dostići uspjeh Baranje u razvoju kontinentalnog turizma. Izuzetno nam je drago da ovaj 14. sajam cvijeća i seoskog turizma poslije 2 godine nekakvog čekanja, odnosno neimanja sajma, počeli smo sa ovim sajmom. On je tradicionalno prvi sajam na području općine Erdut i onda kreću svi oni sajmovi i manifestacije tamo negdje do kraja godine sa nekakvim božićnim sajmovima s kojima završavamo i adventom. I izuzetno nam je drago, evo, prvenstveno vidite i veliki broj ljudi. Ljudi su jednostavno željni da izađu, da pokažu, da se prezentiraju. Dodaju kako uskoro slijede i brojne druge manifestacije po kojima je ovaj kraj poznat, a koje su prošle godine nerijetko izostale zbog pandemije. No iz istog razloga teško je predvidjeti kako će izgledati ovogodišnji kalendar manifestacija.